Mladost, rat, umirovljenje, rak. Tako nekako ide redoslijed životnih okolnosti sudionika Domovinskog rata. Njih gotovo 35% oboljelo je od različitih vrsta malignih oboljenja. Jedna od njih je Mandica iz Gospića. Hrpa medicinske dokumentacije i 8 godina borbe s 2 karcinoma su iza Mandice. 2005. otišla na preventivni pregled gdje su mi pronašli karcinom dojke. Jesen 2005. sam odmah operirana. Iza operacije slijedile su kemoterapije koje su mi iscrpljivale do besvijesti. Onda je išlo zračenje, 35 zračenja. I onda kad sam malo mislila da sam se oporavila, 2007. ponovo novi šok. Novi tumor na jajnicima, nova operacija, kemoterapije, zračenja. I možda svega toga, kaže, ne bi bilo da nije bilo rata. 1992. pridružila se Hrvatskoj vojsci. Radila je u uredu u Gospiću. Svaki polazak, da li ću se vratiti kući, da li ću preživjeti taj dan. Granate su padale to bez daljnjega, svaki dan nekad i po 1000 granata svuda. Ali jedna prijateljica mi je ispred očiju poginula. Granata nam je udarila u sami prozor. Rat je prošao, a nakupljeni stres morao je negdje izbiti. 2004. nakon što je umirovljena, sve je krenulo nizbrdo. I ne samo za nju. Imam par prijatelja svojih najužih koji su, nažalost, već umrli. I ne znam, to me uz dosta njih, imala sam njih 2 prijateljice uz koje sam bila do zadnjega. Imala sam kolegicu ispred, ali je stvar baš u tome što smo skupa radile i što se njoj dogodilo možda pola godine prije mene. Isto tako. Ne znam, za mene je sad ružno je reći, ali je postalo normalno kad kaže da neko ima, nakon svega toga, da kaže, a ima raka. Mandica već 2 godine ne uzima terapiju, osjeća se dobro. Redovita je na kontrolnim pregledima, ali onaj strah od dijagnoze još je prisutan. I zato bi htjela pomoći onima koji se suočavaju s teškom bolešću. Psihološka potpora, osobito braniteljima, kaže, od presudne je važnosti. Ne mislim da kad smo kod branitelja da se sad traži neka posebna status za njih, ne znam šta, ali mislim da bi bilo potrebno da jednostavno ima i neke razgovore. Mandici su pomogli razgovori s liječnicom u Zagrebačkoj klinici za psihološku pomoć. Ondje je upoznala i Vesnu Andrijević-Matovac, ženu s ružičastom vrpcom. Po njoj sam dobila snagu da sam zamislila da i ja osnujem tu tako neku udrugu u Gospiću. Udruga Vile za Liku djeluje već 2 godine, ali još uvijek nemaju svog prostora. To nas par pomalo se okuplja, pokušavamo pomoći onima kojima je sad najgore, sa tim razgovorima, pratnji do bolnice ili u kućnoj posjeti i tako. Kad i ako dobiju prostor, nada se Mandica, Vile će svojim moćima, barem nekima i barem malo uspjeti olakšati život u teškoj bolesti. I udruga braniteljica Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije upozorila je na pojavnost malignih bolesti na svom području. Na njihove apele službene reakcije nije bilo, ali 5 mjeseci kasnije pojavljuje se projekt Od rata do raka. Naše su gošće psihijatrica Marijana Braš i klinička psihologinja Lovorka Brajković iz KBC-a Zagreb. Moje dame, lijep pozdrav, dobrodošle u Hrvatsku uživo. Hvala. Evo, za početak bih htio da malo popričamo o ovom projektu Od rata do raka. Što je cilj? Što se s ovim projektom zapravo želi spoznati, odnosno kakvu reakciju izazvati? Pa evo, vidjeli smo prilog gospođe Mandice. Ona je dobitnica nagrade Vesna Andrijević-Matovac prošle godine. I mi smo sudjelovali u stvaranju i tih nekoliko akcija koje su imale za cilj poticanje psihoonkologije, palijativne medicine. I upravo su nas informacije koje su počivali ljudi putem medija zadnjih mjeseci potaknule. Pa imamo toliko broj ljudi, znači, koji su bili u Domovinskom ratu, koji su oboljeli, brojke sve govore. Vidimo iz priloga o kakvoj se patnji radi, što možemo učiniti. Odlučili smo kao
CPAMET, to je Centar za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine Medicinskog fakulteta u Zagrebu i Hrvatsko društvo za zaštitu i unapređenje mentalnog zdravlja Zbora liječničkog. Odlučili smo napraviti projekt koji ima nekoliko ciljeva. Jedan je da u suradnji sa 3 akademije umjetničke napravimo dramu baziranu na pričama stvarnih pacijenata koja će imati za cilj da pokažemo javnosti zapravo o kakvim se problemima radi kad ti ljudi obole. Drugi cilj je da napravimo knjižice edukativne kao stručnjaci kojima ćemo educirati branitelje i članove obitelji o problemu. A treći je da potičemo i sad već potičemo lokalnu i nacionalnu vlast da nešto napravi. Od savjetovališta preko konkretnih akcija do palijativne skrbi. To su ciljevi. Ja bih sad htio malo o brojkama. Naime, prema mojim informacijama, od 1998. godine do danas je u Hrvatskoj umrlo gotovo 28.000 branitelja. Za više od trećinu njih uzrok je bio karcinom. Na drugom mjestu, ja mislim da su bile nekakve srčane ili kardiovaskularne bolesti. Kako zapravo tu brojku iščitavati? Postoji li nekakvo znanstveno utemeljeno istraživanje koje uistinu dovodi u vezu rat, stres i rak? Pa mislim da istraživanja i previše. Možda se više o njima govori među nama, stručnjacima i profesionalcima koji se time bave. Pogotovo recentnija istraživanja koja pokušavaju naći direktnu povezanost između stresa. Ovdje ne govorimo samo o stresu, nego govorimo o traumatskom događaju koji je znatno intenzivniji nego jedno stresogeno iskustvo. Kakva je njegova uloga u razvoju kroničnih, u ovom slučaju karcinomskih bolesti, tako je i povod ovoga bilo stvaranje od rata do raka. Istraživanja jesu pokazala, pogotovo ova neka novija na američkoj populaciji, da ljudi koji su bili izloženi traumatskim iskustvima, pogotovo ako su ona dugotrajno trajala, da je veća incidencija razvoja karcinomskih bolesti kod takvih osoba nego što je to u općoj populaciji. Mislim da su te brojke poprilično dramatične, mislim da one po nekakvim našim spoznajama nedostaje još nekih brojčica jer nismo uključili u obzir članove njihovih obitelji koji takozvanom prijenosnom traumom također proživljavaju određene ratne traume svojih supružnika ili supruga, ovisi ko je već bio u ratu. Tako da mi danas govorimo i o obitelji koja zapravo oboljeva od raznoraznih karcinomskih bolesti. Zapravo trebali bi upravo to sagledavati, cijelu obitelj. Obje već godinama radite s braniteljskom populacijom, čuli ste svakojake priče. Koliko zapravo institucije, vladine institucije, razumiju trenutak i sve te probleme, ciljam na te zdravstvene probleme koje branitelji imaju? Kako zapravo ti branitelji koji imaju i PTSP i onkološke bolesti brode kroz naš zdravstveni sustav? Pa, moj osobni stav je da se tome nedovoljno još posvećuje pažnja. Znači, mi smo zemlja koja nema specijalne veteranske bolnice i centre, a ja mislim da smo jako puno pažnje, što je sasvim u redu, posvećivali psihološkim posljedicama i PTSP-u. Iako zapravo današnjim spoznajama iz psihosomatike smo znali još i tada i znamo koliko je povezano tijelo i duša u kroničnom stresu. Ja osobno mislim da je vrijeme za raznolike programe koji će poticati bolju, znači zdravstvene programe usmjerene ove populacije. I opet ću reći, to nije nikakvo izmišljanje tople vode, jer gotovo sve zemlje koje rade sa svojim veteranima imaju različite programe usmjerene, recimo, nacionalne strategije vezane uz rak i rat. Nacionalne strategije vezane uz Da, vi se zalažete da donesemo nekakav akcijski plan, ako ne već nacionalnu strategiju, koju nažalost nemamo. Kurativa i preventiva i kurativa su vrlo važne, ali vrlo važna bi trebala biti i palijativna skrb. Htio bi da nekoliko trenutaka posvetimo i njoj, no prije toga ćemo zajedno pogledati jednu priču. Naime, onkolog, neurolog, kirurg, psihijatar, psiholog, medicinska sestra i volonteri. To su članovi mobilnog palijativnog tima Istarske županije. Uz smanjenje boli, toplu riječ, najčešće onkološkim i neurološkim pacijentima od ranih 20. do 90 godina starosti, članovi palijativnog tima zapravo su čuvari dostojanstva čovjeka i u onim najtežim trenucima. Ovaj mali bijeli auto na cesti u Istri znači pomoći i toplu riječ u domu teško bolesnog pacijenta. No tko su zapravo palijativci? Definicija dolazi od latinskog palium. Palium to je ogrtač. To je onaj ogrtač bez rukava, ali pokriva sve. Štiti od hladnoće, štiti od vjetra, štiti od svega, od pogleda. Dakle, mi kao palijativci u stvari sveobuhvatno skrbimo
za oboljeloga, za porodicu, za susjede, za društvo. Naime, palijativni pacijent je u potrebi za svime, za duhovnom skrbi, za zdravstvenom kompletnom skrbi, ali i za socijalnom skrbi. No prije nego li krenu na teren, dogovori. Težak je to i iscrpljujuć posao, ovom timu izazov. Kao onkologu radioterapeutu u bolnici, kaže dr. Brumini, nedostajala je karika. Htio je promijeniti nešto u kurativnom pristupu, jer bol nekad ne rješava jedan lijek i jedna tableta. Palijativa se jako puno bavi boli. Bol je jedno stanje, jedna bolest. Bolite duša, bolite tijelo, ne bolite zub samo. Naši pacijenti su teški pacijenti, teško oboljeli i ja s tom tabletom nisam uspjevao riješiti bol, recimo, na primjer, ne? Onda bi ga otpustili i javite se vašem liječniku gdje stanujete, ne? Taj čovjek je bio nezbrinut, nije bio kvalitetno po meni zbrinut. A palijativa pridonosi kvaliteti života pacijenata liječenjem fizičke boli, ali i umanjenjem psihičke, socijalne i duhovne patnje. U Istri umire 2200 ljudi godišnje. Dakle, polovica od njih umire kod kuće. To je oko 1100. Imate jednako toliko njegovatelja koji trebaju pomoć. Ja sam u 2 slučaja imala gdje je jedan njegovateljica dobila infarkt za vrijeme skrbi, a druga se potpuno psihički dekompenzirala. Dakle, to je bolest cijele obitelji. Na taj način treba pristupiti problemu. Pristup palijativne skrbi zato je i drugačiji. I kad su pacijenti u trenucima dijagnosticiranja bolesti često u šoku, izgubljeni, iracionalni, palijativci su slamka spasa. Oni su jako zahvalni. Doživjela sam čak da i, pošto veći dio vremena provodim u telefonskim razgovorima sa pacijentima, da se stvori takav jedan odnos, blizak put, samo na osnovu telefonskog razgovora. To nikad prije nisam na poslu doživjela i nisam vjerovala da je to moguće. Zašto? Zato što i mogu pružiti informaciju koja mi je u tom trenutku potrebna. I stvaraju odnos povjerenja, a na raspolaganju su svi, i sestre, i volonteri, i liječnici. Gotovo u svako doba dana, jer kažu radno vrijeme u palijativi ne postoji. Dr. Brumini svakoga dana diljem Istre posjećuje i do 8 pacijenata. Vrijeme provedeno s pacijentom ovisi o bolesti, stanju pacijenta, ali i njegovatelja, odnosno obitelji. Pa ipak, bez obzira na zahtjevnost situacije i umor, sve što palijativci na kraju dana osjećaju su ispunjenost i zadovoljstvo. Jučer sam bio u toj kućnoj posjeti kod jednog teškog bolesnika, kod koga je bilo gotovo praktički pa nemoguće bilo kakvu drugu terapiju dati i nepotrebno, nego antidoloroznu, znači lijek protiv boli, koju sam ja dao u supkutanoj infuziji. To je jedna posebna tehnika gdje se lijek daje u otopini koja se pod kožu daje, gdje porodica može raditi superviziju takve primjene lijeka. Porodica sudjeluje dakle u terapiji, ne osjeća se na neki način nemoćnom. Pacijent mi se nasmiješio kad sam odlazio. To je dobro. Lijepo. Evo, vidjeli smo primjer iz Istre kada je u pitanju palijativna skrb. A što je s ostalim dijelom Hrvatske, koliko je ona zapravo dostupna svima onima kojima je potrebna, a pogotovo braniteljskoj populaciji u problemu? Evo da krene možda od kraja vašeg pitanja. Braniteljska populacija se nosi sa višestrukim traumama dan danas, jer i dalje proživljavaju svoje ratne traume i ratne stresore i negdje nailaze na raznorazne barijere u društvu koje više manje ih razumije, odnosno ne razumije što to oni danas proživljavaju i na koji način se nose. Razvojem, još dobivanjem karcinomske bolesti, stvar se znatno komplicira. U jednom trenutku više ne govorimo o prevenciji, ne govorimo više o kurativi, nego dolazimo do ovog palijativnog dijela. Meni je jako drago da ste prikazali primjer dobre prakse iz Istre, gdje mi zapravo svi trebamo učiti i ugledati se na ovaj tim entuzijasta. Lako je u ovoj državi naći negativni primjer, pozitivni puno teže, vjerujte mi, pogotovo u medijima. Zato ističem važnost da ste Istru pokazali. Mogli smo pokazati bilo koji drugi dio Hrvatske gdje ne bismo našli ovakav primjer dobre prakse. Kolegica Marijana je predsjednica povjerenstva
za palijativnu skrb pri Ministarstvu zdravlja. Ja sam član tog istog povjerenstva i mi se trudimo donijeti što bolji plan, nacrt ili program, kako god to hoćete nazvati, za cijelu Republiku Hrvatsku. Ono što nas veseli je činjenica da je taj plan konačno izglasan i da do 2016. ako me pamćenje dobro služi, mi moramo imati palijativu koja mora biti ovako dobra kao što je u Istri. Postoje otočići, postoje i dalje primjeri dobre prakse, samo stvari nisu povezane, stvari su ostali dalje na nekakvim otočićima, na entuzijazmu. No treba živjeti u nadi, da zaključimo može. Evo, drago mi je, u prethodnom dijelu razgovora ste spomenuli, vezano uz ovaj projekt Od rata do raka, da su se u njega uključili i glumci i likovnjaci. Evo, imamo sada i malo iznenađenje i za vas i za naše gledatelje. Uživo idemo na Akademiju dramske umjetnosti, gdje nas čeka Maja Sever, pa da uživo provjerimo što se tamo događa po ovom pitanju. Dobar dan Branko, dobar dan poštovani gledatelji. Da, i uživo ćemo se uključiti u probu projekta o kojem je govorila tvoja sugovornica, dakle projekta Komunikacijom protiv boli od rata do raka. Sa mnom je dekan Akademije, profesor, režiser projekta Borna Baletić. Mnogo je tu još titula, no ono što je najvažnije, Branko je upravo pitao što se događa, u kojoj ste fazi, pa recite i njemu i našim gledateljima u kojoj su fazi probe. Pa probe su u nekoj dosta dugotrajnoj fazi, jer se radi ipak o jednoj ozbiljnoj temi, a mi moramo naći načina na koji će to ipak biti jedna predstava koju će ljudi sa zanimanjem gledati, da naprosto ne upadnemo u nešto što bi moglo biti odbojno ili što bi moglo biti ljudima preteško za gledati. Mi želimo da to ipak bude jedna predstava koja će privući ljude svojom problematikom, a i svojom estetikom. Riječ je o istinitim pričama oboljelih od PTSP. Da, to je zapravo, to se zove verbatim teatar koji je već jedno 10 godina, recimo u Britaniji, je dosta popularan. Naime, kroz prave ispovjedi ili priče bolesnika se glumci naprave predstavu i onda se gleda jedna reakcija i publike i ove medicinskog svijeta i uopće. Dakle, jedna problematika se baš kroz prave ispovjedi, prave, jer ljudi ne znaju zapravo što se događa. Znamo one statistike, ali ne znamo što se zapravo, ovako vidimo prave ljude. A kako to izgleda i što se zapravo događa? S nama su glumci Nikola Bače, Silvio Mumelaš, Luka Bulović. Izvolite. Prošli smo rat i sigurno ste čuli za posttraumatski stresni poremećaj F43.1, trajne promjene ličnosti nakon kroničnog ratom uzrokovanog PTSP-a F62.0, poremećaj prilagodbe F43.2, povratni depresivni poremećaj F33.2. Kako učeno i ozbiljno zvuče ove riječi, ova slova i brojke dok ih izgovaramo. Kako žive preživjeli, kako se nose članovi obitelji, što kad bolest napreduje i nema izlječenja, kako o tome razgovarati, s kim razgovarati. Pa nisam ja valjda lud. Svjestan sam svih vas i svega oko sebe, samo sam beskrajno umoran, nesretan i neshvaćen. Noći provedene na balkonu, deseci kutija cigareta i stalno film unatrag. Nakon dugog odgađanja ipak odlazim psihijatrici koja mi je priopćila da bolujem od PTSP-a. Dakle, ipak sam lud. Eksplodirala mi je ta misao u glavi. Ne, ti nisi lud. Tvoje stanje je normalna reakcija zdravog organizma na nenormalnu situaciju. Bude me. Baš sam se dobro naspavao. Ovako se nisam naspavao od djetinjstva. A opet još bih spavao. Jedva otvaram oči. Ne mogu progovoriti, pa potvrđujem pokretima očiju da sam svjestan operacije. Prenose me. Počinju strašni bolovi po cijelom trbuhu. Molim ih, ubijte me.
Valjda sam to uspio izgovoriti, pa mi odmah daju analgetike. Čujem, pustite ga, neka se odmori, stabilan je. Tone mu san. Evo, potresno i na ovim čitačkim probama. Za kraj recite nam kada i gdje će predstava biti izvođena. Pa nadajmo se negdje krajem ožujka da bi bila premijera. Ne bi bili samo studenti, bit će i naši profesori, odnosno profesionalci, Tomislav Rališ, Ivana Legati, Natalija Đorđević, tako da dakle, jedna miješana grupa ljudi, a i naravno scenografiju će raditi Akademija likovnih umjetnosti, glazbu će raditi Muzička akademija, to je naša stara već suradnja koja je napravili smo već puno dobrih predstava, pa se nadam da će i ova biti odlična. Hvala vam lijepa, hvala i vama, glumci. Branko, čuo si, poštovani gledatelji, vidjeli ste, čini se da će ovo biti zaista jedan zanimljiv i vrijedan projekt naših akademaca. A tebi, Majo, hvala što si ga predstavila. Gledali ste Hrvatsku uživo, ostanite i dalje uz HTV, te u 18 sati i 20 minuta pogledajte potrošački kod u kojem će biti govora o zakonu o osobnom stečaju, kao i o tome jesu li štedne žarulje štetne. Lijep pozdrav, do sutra.